Put oslobođenja, put povjerenja. Dragan Čović više nije optimista da će doći do izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Smatra da je ostalo malo vremena, stavovi svih strana se, kaže, znaju i pitanje, kaže, postoji li dovoljno volje da se nešto promijeni. Govoreći o Mostaru i pregovorima koji se vode, lider HDZ-a Bosne i Hercegovine smatra kako Mostar neće biti izuzetak u odnosu na bilo koju sredinu. Procjena je da mi izbore trebamo imati pripremljene kao da će se izborni zakon promijeniti, iako nam je ostalo vrlo simbolično vrijeme, tu smo vrlo jasnog stava, znači onog trenutka kad Središnje izborno prvenstvo proglasi izbore, mislimo da će to biti početkom 5. mjeseca i time mi završavamo priču o izbornom zakonu. Tako da nećemo dopustiti da neko špekulira da ćemo i u 10. mjesecu moći promijeniti izborni zakon. Nikad nećemo dopustiti da Mostar bude grad slučaj po bilo čijem izboru. On jednostavno mora biti kao i svaka druga, kao Travnik. Evo, njega smo stalno uzmali kao reciprocitet, ali ne, zašto samo Travnik? Jednostavno to će morati vrijediti i u Jajcu, i u Banja Luci, i u Zenici, i u Tuzli, i u Mostaru, na isti, i Bihaću na isti način. Nema nijednog razloga da ne bude isti. Sve prisutnije je usitnjavanje političke scene u Bosni i Hercegovini, pa će vjerojatno takav biti i nastup na predstojećim izborima. Dok lider HDZ-a Bosne i Hercegovine najavljuje jedinstvo hrvatskih stranaka. S druge strane, pojedine stranke ističu da će samostalno izaći na izbore, a prije nekoliko dana Savez hrvatskih stranaka najavio da će podržati kandidaturu profesora Ante Paponje za člana državnog predsjedništva. Jedinstva na političkoj sceni je sve manje, pa i među hrvatskim političkim strankama. Suprotno je to tvrdnjama lidera HDZ-a Dragana Čovića, koji tvrdi da je kompletan HNS jedinstven po pitanju izlaska na izbore u 2018. godini. 9 od 10 stranaka koji su nazočni na ovom našem predsjedništu HNS-a se izjasnilo zajedničkom izlasku na izbore na svim razinama. Mi ćemo jednostavno po toj načelnoj strateškoj razini morati djelovati skupa, što znači progutati knedlu i djelovati zajedno sa ljudima koji ove 4 godine apsolutno ništa nisu napravili, a Hrvati legitimno izabrani nisu u povijesti nikada imali više, obnašali više funkcija. Dobre. Sudeći po izjavi predsjednika Hrvatske republikanske stranke, možemo zaključiti da i ukoliko bude zajedničkog nastupa, neće to biti zbog vjere u jedinstvo hrvatskog naroda, posebno ne pod vodstvom HDZ-a. Da je evidentan pluralizam hrvatskih stranaka na predstojećim izborima, govori i nedavno održani sastanak u Čitluku, gdje su predstavnici Čaplinske neovisne stranke, Hrvatskog saveza HKDU Hrast, HSP dr. Ante Starčević i HNL Tomislavgrad najavili da će podržati profesora Antu Paponju kao kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Pozivamo sve one koji nisu zadovoljni sa aktualnim hrvatskim predstavnicima na svim razinama zakonodavne i izvršne vlasti i općenito politikom jednoumlja u posljednjih 30 godina. Vrijeme je da svi kao jedan ustanemo u obranu svojih obitelji i vrijednosti i da ih branimo od nevjerojatne bahatosti, nepotizma i izdaje od strane odnarođenih političkih elita. Očigledno je da vladajući hrvatski predstavnici, konkretnije HDZ i Dragan Čović, gube podršku svog naroda. Ja bih mogao napisati roman Karamazovi, od debljine Karamazova, ono što zamjeram HDZ u Bosni i Hercegovini. Predsjednik HDZ-a 1990. Ilija Cvitanović već neko vrijeme ističe da nije zadovoljan radom HNS-a. Također više puta je isticao kako se čini da je HNS u privatnoj službi HDZ-a. Na predstojećim izborima imaće svoje kandidate na svim razinama vlasti, fokusirajući se na kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Siguran sam da HDZ 90 ima kandidate koji mogu i pobijediti, a naročito raditi bolje posao. Koje kandidate može pobijediti? Pa niz je kandidata o kojima razgovaramo. Ne znamo izborno zakonodavstvo po kojem ćemo se natjecati, tako da ne srljamo i ne žurimo sa donošenjem odluka. Iz HDZ-a za sad odbijaju govoriti o kandidatima. Imena najavljuju za maj. Očigledno, problem je što Hrvatski narodni sabor kao krovna organizacija hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini moglo bi se reći više i ne stoji na tako čvrstim temeljima.